radi se ovdje u otpadu uopće, ovo je priča koja nema osnove, ali baš nikakve. Ovdje se dovozi se građevinski otpad na zemljištu koje je devastirano, iskopano za neke naspe nekad davno, a što se tiče nas kao grada, mi donekle ovo kontroliramo, ravnamo da bi mi ovdje vratili prostor koji je nekad bio, radi se 10.000 kvadratnih metara. Mi imamo ovdje plan da ovdje bude upravo što djeca pišu, nekakav park ili eventualno neki sportski sadržaj, i na to ćemo i dalje raditi, možda pokušati malo više kontrolirati ovdje sa ljudima koji rade u školi i evo, sa našim komunalnim poduzećima. Tiče otpada komunalno, moguće da se dogodi, nažalost, ja sam protiv svih ovih deponija, bilo koje vrste nekontrolirane, da se dogodi, ljudi neodgovorno bace svašta i svugdje, nije to samo ovdje, evo, ima i po gradu, možete naći svega i svačega, naravno da smo protiv toga i podržavam. I lijepo je što neko vodi, ako vodi računa, ali ovo je očito nešto drugo, ali nema veze, uglavnom, možda će djeca nešto iz ove pametno izvući da oni ne rade ono što neko drugi radi. U svakom slučaju, dakle, poduzet ćete neke korake da se sad tu opet za nekoliko mjeseci ne stvore te velike hrpe otpada? Nije bilo ni hrpa, ni otpada. Bilo je građevinski iskopa ovih građevinskog, znate šta je građevinski materijal, a u tom materijalu znalo je biti, ljudi renoviraju kuće, pa onaj gipsare table, vidio sam neki dan, to je valjda komunalno vozilo dovezlo. Ako neko renovira kuću, stan, zove komunalno vozilo da doveze kontejner i ljudi to bace kontejner i oni su dovezli tu, moraju negdje taj otpad. I to nema ništa tu što bi moglo zagaditi ove naše vode ovdje, rijeke, Grubacu i Lišću. Tako da opasnosti nikakve nema. Ja sam bio neki dan prije nego je ovo malo sanirano. Tu nema ništa što bi ugrozilo čistoću naših tih voda. Puno toga se dešava na sve strane, možda više nego ovdje. Ovdje možda najmanje. Hvala. Hvala. Ali malo je prizor ipak ruža, pored škole. Ipak je prizor malo, da se tu možda nešto ugradi. Prostor je neuređen. Prostor je neuređen. To nema dvojbe, ali ne može se urediti. Treba tu još stotine kubika materijala da to, da se uredi. Grubi materijal, pa onda zemlje nasuti i da to bude ljepše nego i ovo što je oko škole. Ja slažem se, ali to nije uopće bio uopće problem, imam i puno većih problema od ovoga. Puno većih problema. Samo to, očito da nekome je trebalo ovo, ali dobro, nema veze. Ružice, kako vi gledate na, evo, na ovu problematiku deponija u blizini škola, konkretno vaše dijete ovdje ide u školu? Pretpostavljam da ste svaki dan bili sa upitnikom zašto se tako nešto događa ovdje u blizini jedne takve institucije. Pa evo, ne samo blizu škole, nego ja sam općenito protiv otpada na svakom koraku. Mislim, u ovom slučaju se dogodilo to što je se dogodilo. Evo, i medije su na neki način informirali o tome, ljudi su zgroženi, evo i sama djeca, oni zapravo i ne znaju šta je u njihovoj blizini. Hvala Bogu da je to, ne mogu reći, brzo sanirano, nije sanirano, jer posljedice toga će tek doći. Ali djeca kao djeca, ja sam očekivala puno veći odaziv, mada nije se to puno, kako bih rekla, u medije ni puštalo da će biti taj prosvjed, ovo je u biti mirni prosvjed. Svako od nas želi reći da tako nešto blizu škole, zapravo smeću blizu škole nije mjesto. Nije nigdje, ali posebno ne blizu škole i to još ovakve vrste otpada. Ovako, obzirom na to da sam da držim tu ekološku sekciju, užasno sam, iskreno rečeno, iz jednog razloga, ova naša škola slovi kao jedna od ekološki najosvještenijih, mislim, u županiji. I to je, mislim da je to, da sam rekla sve, nemam šta, nemam riječi na ovo. Samo ću vas pitati za komentar, evo radite tu u školi, činjenica da je ovo smeće ovdje devezeno, noći zatvara, dakle vi ste mogli kroz prozor vidjeti da ti kamioni svakodnevno prolaze ovdje, da se to smeće ovdje istovara. Evo, kako to komentirate, je li to normalno?
Pa po meni ne, i obzirom da moj kabinet u biti nije toliko, znači ne, nisam imala prilike vidjeti, ali evo snimili smo iz nekih učionica i djeca su snimila mobitelom te kamione koji dovoze smeće, a osim što je to očajno, užasno, s druge strane nam ometa i rad, recimo to non stop prolože tih kamiona u vrijeme radnog vremena. Evo Katarina, kako ti imaš poruku ovdje za nas odrasle koji ostavljamo ovako ružno smeće u blizini jedne škole? Smatram da se ne bi trebalo smeće bacati, a pogotovo ne oko škole i pored rijeke Ugrovače, jer sada dolazi jesen i Ugrovača će porasti, tako da će se moći zagaditi rijeka i naravno moći će se zagaditi naša rijeka Lištica.